Želite li vidjeti top 10 najboljih pasmina pasa na svijetu? Postoje razni kriteriji na temelju kojih se nastoje izdvojiti opasni psi za ljude. Za samo nekoliko trenutaka vidjet ćete pasmine pasa koje su ubojitije, odnosno one koje su imale najviše napada na ljude s fatalnim posljedicama. Navedeni statistički podaci vrijede za Ameriku i nalazi se u izvorima koje sam naveo u opisu. Slijedi lista top 10 najboljih pasmina pasa na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se pasmina pasa Akita. Akita pasmina pasa se često ne navodi kao agresivna. Ipak, ovi psi su uvijek oprezni, ne laju, te napadaju bez upozorenja. Akite psi su poslušni, osjetljivi, oprezni, neovisni, mirni, odani i zaštitnički nastrojeni. Akite su na 10. mjestu liste sa 70 napada na ljude. Na 9. mjestu liste nalazi se pasmina Doberman. Doberman je vrlo popularna, inteligentna i odana pasmina koja se često smatra jako opasnom i agresivnom. Jesu li Dobermani zaista opasni psi? Doberman psi su neustrašivi, odani, poslušni, energični, inteligentni, oprezni i samouvjereni. Dobermani su imali 23 napada na ljude. Također, imali su 6 ubojitih napada koji su završili s fatalnim posljedicama. Na 8. mjestu liste nalazi se pasmina Njemački bokser. Njemački bokser pas je jako privrženi kućni ljubimac čija narav nije po prirodi agresivna. Ipak oni su psi čuvari koji se jako vežu za vlasnike i ako percipiraju opasnost reagiraju instinktivno da obrane vlasnike. Njemački bokser psi su neustrašivi, odani, veseli, energični, inteligentni, samouvjereni, hrabri i mirni. Njemački bokseri nalaze se na 8. mjestu po broju napada sa 64 napada na ljude. Također, nalazi se i na 8. mjestu najubojitijih pasmina pasa sa 7 napada koji su završili s fatalnim posljedicama. Na 7. mjestu liste nalazi se pasmina Labrador Retriever. Labradori su poznati kao jako dobri kućni ljubimci te ih gotovo nitko ne povezuje s agresivnosti. Sada se zasigurno pitate zašto se nalazi na 7. mjestu liste najubojitijih pasa na svijetu, zar ne? Labrador Retriever psi su pametni, živahni, miroljubivi, druželjubivi, privrženi i prijateljski prema svima. Ipak, uz sve ove karakteristike jako dobrih kućnih ljubimca, oni su imali 56 napada na ljude. Također, 9 napada na ljude je bilo ubojito, što ih svrstava na 7. mjesto. Dakle, čak i ova vrlo miroljubiva vrsta pasa nije imuna na agresivnost, a većina stručnjaka se slaže kako su za agresivnost i napade pasa najzaslužniji upravo njihovi vlasnici. Na 6. mjestu liste nalazi se pasmina Husky. Prekrasni sibirski pas Husky je jako dobar kućni ljubimac poznat po vrlo prijateljskoj naravi. Husky psi su energični, atletski, miroljubivi i prijateljski prema svima. Husky su na 6. mjestu ljestvice s 83 napada, te na 6. mjestu ljestvice ubojitih napada s 13 ubojitih napada na ljude. Na 5. mjestu ljestvice nalazi se pasmina pasa Bull Mastiff. Bull Mastiff je veliki pas čuvar koji je vrlo zaštitnički nastrojen i opasan. Ova pasmina je jaka, samostalna i u prošlosti su se koristili za čuvanje. Bull Mastiff psi su poslušni, odani, predani, oprezni, pouzdani, zaštitnički nastrojeni i mirni. Bull Mastiff pasmina nalazi se na 4. mjestu po broju napada sa 111 napada. Također, nalazi se na 5. mjestu po broju ubojitih napada sa 14 ubojitih napada. Na 4. mjestu nalazi se pasmina pasa Bulldog. Bulldog je mišićavi, snažni i čvrsti pas. Iako se radi o mirnim i nježnim psima, oni imaju vrlo jak ugriz koji prilikom napada može uzrokovati ozbiljne posljedice. Bulldog psi su tvrdoglavi, odani, prijateljski i društveni. Povezani su s napadima koji su završili smrtonosno i kao takvi vode se kao opasni psi. Nalazi se na 4. mjestu po broju ubojitih napada s 15 napada s fatalnim posljedicama. Slijede 3 najubojitije pasmine pasa na svijetu, spremni? Na 3. mjestu liste najubojitijih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Njemački ovčar. Njemački ovčar slovi kao jedna od najodanijih pasmina. Slove također kao jedna od najpopularnijih pasmina, ali malo manje je poznato da se smatraju kao opasni psi. Zašto?
Njemački ovčar psi su odani, oprezni, radišni, poslušni, uvjereni, hrabri i inteligentni. Njemački ovčar pasmina nalazi se na visokom, trećem mjestu ljestvice najbojitijih pasmina pasa. Naime, ove pse povezuje se sa 113 napada na ljude, te 20 ubojitih napada. Na drugom mjestu liste najubojitijih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Rottweiler. Rottweiler je pas srednje veličine koji je dobro poznati po čvrstini, snazi i izuzetno dobrim čuvarskim karakteristikama. Rottweiler psi su mirni, neustrašivi, poslušni, dobročudni, oprezni, samopouzdani, samouvjereni, smireni i hrabri. Također, na glasu su kao opasni psi, opravdano ili ne. Rottweileri se povezuju s 535 napada na ljude. Također, 45 napada na ljude je završilo sa smrtonosnim posljedicama, što ih svrstava na drugo mjesto u liste najubojitijih pasmina pasa na svijetu. Za samo nekoliko trenutaka ćete vidjeti pasminu pasa koja ima daleko najviše napada na ljude, od kojih su mnogi završili smrtonosno. Najubojitija pasmina pasa na svijetu je Pitbull. Pitbull psi su ove kao najopasniji psi na svijetu, a razlog tome leži upravo najviše napada na ljude i najviše napada s ubojitim posljedicama. Pitbull pasmina prevladava na ljestvici broja napada na ljude sa 3397 napada. Također prevladava na ljestvici ubojitih napada s čak 284 fatalnih napada. Jesu li pitbulli doista toliko opasni? Mnoge zemlje diljem svijeta zabranile su ili ograničile vlasništvo na pitbull pse. Također u mnogim izvorima se navodi kako je reputacija najopasnijih psa na svijetu nezaslužena. Pitbull psi su tvrdoglavi, ljubazni, odani, poslušni, pametni, snažni, prijateljski i hrabri. Također često je za agresivnost i napade ovih pasa na ljude zasluženo loše ponašanje vlasnika prema ovim psima, nedostatak rane socijalizacije i dresure poslušnosti. Ipak, prema kriteriju ubojitih napada na ljude, zasluženo se nalaze na prvom mjestu najubojitijih psa na svijetu. Za kraj bih napomenuo kako je jako bitno da se kao vlasnik psa odnosite dobro prema psu od dobi štenca. Kod većine slučajeva agresivnosti i napada pasa, problem je kod vlasnika, a ne kod pasmine. Čak i izuzetno miroljubive pasmine poput Labradora mogu biti opasne i stoga je najvažnije od svega da se educirate i pravilno postupate prema svim psima, a ne samo prethodno navedenim najubojitim psima na svijetu. Briga podrazumijeva osim fizioloških potreba, hrana, voda, spavanje i slično, i ranu socijalizaciju, dresuru poslušnosti te pravilno odnošenje prema psu. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na top 10 najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najslađih, najpametnijih, najpopularnijih i najmanjih pasmina pasa na svijetu. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!